Pozdrav ekipa, evo nas ponovno. Ovoga puta je tema su šumska vozila. Mi ćemo vam predstaviti jedno šumsko vozilo od javne vatrogasne postrojbe Plitvička jezera. Velika je rasprava u vatrogasnim krugovima kako bi šumska vozila trebala izgledati. Ovo je jedan od modela koji se proizvodi u Francuskoj, sve više se sad proizvodi i Španjolci i Portugalci ovakav tip vozila šumskih. Francuski CCFM, oznaka CCFM, kamion cistern forest medium, tako nešto, sa 3800 litara vode, srednjetašnom pumpom. Pogledajte u ovom videu ovo vozilo i dajte u komentaru dole da li bi hrvatski vatrogasci trebali kupovati ovakav tip vozila. I evo nas danas, tema šumsko vozilo, konkretno šumsko vozilo javne vatrogasne postrojbe Plitvička jezera. Ovo vozilo nabavljeno je 2023. godine u 10. mjesecu kao rabljeno vozilo, godina proizvodnje 2002. godina, LE je to MAN i 14 tona nosivosti. Kao što smo već rekli na početku, 3800 litara vode i to je neko srednje šumsko vozilo sa srednjim tlakom pumpom. Znači ovo vozilo nema visoki tlak. Ispred na vozilu nalazi se jedan izlaz, D izlaz, koji je spojen od pumpe po šasi ovdje napred, gdje se može onda napred gasiti. Odlična je komunikacija između vatrogasca i vozača jer je vatrogasac koji gasi ispred vozila i oni se često onda mogu komunicirati jednostavno i mnogo je lakše nego da se vuče vitlo sa zadnje strane, kači po kamionu i sprovede napred. Ili bočno kad ne može vozač onda dobro vidjeti vatrogasca, najbolje ovako. Napred se isto nalazi i vučno vitlo za u slučaju potrebe samoizbave. Tu je i jedan reflektor malo da se po noći malo bolje vidi na terenu i kabina samog vozila je zaštićena s vanjske strane jednim kavezom koji u biti služi kao samo zaštita. U tim cijevima nalaze se voda koja pomoću pumpe i ovih mlaznica štiti kabinu od eventualne potrebe prolaza kroz vatrenu stihiju. Imali smo prilike u Dalmaciji vidjeti nekoliko puta kada su se vatrogasci morali evakuirati iz opasnog područja,
ali nažalost naša vozila baš nisu često tako opremljena, a sad to prelazi u standard da se šumska vozila ovako opremaju, da u vožnji mogu, znači, kroz vatru sa uključenom pumpom, zaštitnim mlazom proći kroz opasna područja. Takve mlaznice se nalaze i kod svakoga kotača kako bi štitilo gumu da ne bi došlo do zapaljenja gume. Samim tim to vozilo ima mogućnost takozvanog pump and roll, što znači u vožnji da može pumpa raditi i nema opasnosti da dođe do oštećenja same pumpe. Sva instalacija na ovome vozilu je dodatno zaštićena sa protupožarnim bužirima i ponegdje još ima i neka platna protupožarna na pojedinim mjestima. Evo konkretno ovdje dole možete vidjeti na diferencijalu kako su sve instalacije dodatno zaštićene, ne samo od temperature, nego i od dodira sa nekim metalnim dijelovima. Mi ćemo sad otići u kabinu vozila da vidimo što ima u kabini vozila. Evo, ja se uspio popeti ovdje na ovu visoku kabinu. Dax, daj mi kameru da ja to snimim iznutra. Evo, štafeta je predana. Nalazimo se u kabina za 4 vatrogasca, vozača, voditelja i od otraga su još 2 sjedala s jedne i s druge strane. U sredini od otraga se nalaze 2 izolacijska aparata i ovdje ispred stavljena je još jedna mala prijenosna pumpa sa leđnim nosačom, usisnim vodom, kako bi se moglo vršiti dobava vode sa nekog prirodnog izvora da se natoči u slučaju požara samo vozilo. Naprijed je klasična LE kabina MAN, tu je i uključivanje samozaštite, sirene i sve ono što treba, uključivanje pumpe, retardera, sve živo što vam treba za ovo vozilo. Naprijed se nalaze i lampe da se može svijetliti još dodatno. Vrlo interesantno što se nalazi na ovom vozilu je i ovaj okvir, odnosno ovaj roll bar ili kavez. Gledajte vi kako je to dobro napravljeno da štiti vatrogasce od eventualnoga, ne daj Bog, prevrtanja kabine. I to je tako dobro napravljeno i puno je dato pažnje upravo u zaštitu same posade ovoga vozila. Usput imali ste prilike vidjeti dodatno boksove, ima jako male boksove i ne može puno stati opreme u boksove, pa se zato evo tu nalazi ova pumpa, nalazi se ovdje, vidite, ove naprtnjače, nešto malo sitne armature i ovdje se nalazi jedan ležni rusak sa D cijevima. O ovome rusaku smo mi već napravili jednu reportažu. U njemu se nalazi 120 metara složenih D cijevi. Mi ćemo vam staviti negdje gore link da možete otići na taj video i vidjeti o čemu se radi. Znači, prilikom nošenja ovoga na leđima, dok se kretete, ono se sama odmotava, 120 metara D cijevi. To je više manje to što se tiče ove kabine. Idemo sada dalje. Nakon izlaska iz kabine idemo ovdje do ovoga boksa. Ovdje u boksu koji je osvjetljen imamo 2 puhalice ležne. Na ovim kontinentalnim dijelovima Hrvatske one vrlo dobro služe za nisko raslinje, travu i sve, vrlo se brzo gasi. S njima je jednostavno. Za Dalmaciju to baš i ne pomaže previše. Tamo bez vode i cijevne pruge gašenja nema. Nekad ni to ne pomaže bez zračnih snaga kanadera, a i traktora. Nalazimo se na zadnjem dijelu vozila. Tu se nalazi pumpa, Ciglerova pumpa, srednjatlačna, vrlo moćna, koja može dati dobar tlak i mi smo probali na nekih 200 metara visine, 700 metara
dužine cijevne pruge smo imali odličan tlak. Tu je 60 metarsko vitlo. Stavljeno je ovdje vrlo elastično i lagano vitlo FI 25 koje se u zadnje vrijeme proizvodi i odlična je zamjena za ona crna kruta vozila. Vrlo jednostavno je kao D cijevi kad imate razvučene na intervenciji, tako i ovo vitlo je vrlo fleksibilno, otporno dobro, dosta otporno, jako i jednostavno s njim rukovati, iako je 60 metara dužine. Za usis nalazi se tu se nalazi jedna mala pipa koju možemo puniti ležne naprtnjače. Ovo je inače ručica gasa. I ovo, pošto se vozilo nalazi vani, već je ovo malo dobilo svoju patinu, pa se slabo i vidi. U slučaju nagle potrebe gašenje pumpe, ručno se namataju vitla. Ovdje imamo C cijevi namotane, 6 C cijevi, svako cijev dužine 15 metara, po potrebi se razvlači C cijevna pruga i tu se spaja na izlaz, a za napred, ono što smo vidjeli, tu se otvara ventil za ovo vitlo, a za ono napred što smo vidjeli ispred kabine, onu D cijev, D izlaz se otvara na ovoj poziciji. Tu se isto nalaze i usisne cijevi, nisu spojnice mijenjane zato što usisna košara i sve je moguće koristiti, ako su ovako standardne njihove cijevi ne trebamo stavljati na štorc. I ovdje dolazimo do sljedećeg boksa. Također osvjetljeni boks, nalazi se motorna pila koja je potrebna za prokročiti prostor kroz koje mislimo proći. Da bi to sve bilo sigurnost vatrogasaca na najvećem nivou, tu se nalazi i zaštitne hlače i kaciga sa mrežicom i slušalicama za rad sa motornom pilom. Imamo nešto sitno armatura, mlaznica, razjednica i još ponešto B i C cijevi. I to je što se tiče opreme u boksovima sve, a sada idemo na sami krov vozila jer se i tamo nalazi dosta opreme, a na krov vozila se penje pomoću ovih priručnih ugrađenih stepenica. Nalazimo se na samom krovu vozila gdje se nalaze dva boksa sa opremom, jedan manji i jedan nešto veći. U ovome većemu nalazi se usisna košara za onaj usisni vod i plovak koji se kači na usisnu košaru da nam ne potone usisna košara na samo dno i ne vata mulj, nego da pluta negdje na površini. Vrlo pametna stvar. Metlanice, grablje, sjekira, B, nastavak hidranski sa ključem, vile i jedan samar sa 4 C cijevi, znači 60 metara C cijevi u ovome samaru. Možemo naštukati oni 6 C cijevi sa onoga vitla plus ovo 10, 150 metara C cijevi. I imamo u boksu mislim još 2 C cijevi, znači 170 metara skoro imamo C cijevi na vozilu. A na ovome drugom boksu, odnosno u ovome drugome boksu se nalaze dva samara. Oba dva su identično opremljena. Ova dva samara sadrže, od otraga imamo sadržaj, znači ima 3 D cijevi 20 metara, 3 D cijevi 15 metara, C2D razdjelnica, CD prijelaznica, mlaznica
Empol i jedna obična, klješta za cijevi, AVG FireX 1000, jedan komad i sapunčići za tu istu AVG mješač. O ovome mješaču AVG FireX 1000 sa sapunčićima smo mi već radili jednu reportažu, pa potražite u našim videima. Tu se unutra nalazi ovako sapunčić i kada prolazi voda vi dobijete ne pjenu, ali dobijete recimo vodu koja je prodornija i puno pomaže prilikom gašenja požara na otvorenom. Tu se nalaze i dvije mlaznice još i klješta za prekidane cijevne pruge kako bi mogli naštukat, ajmo tako mi volimo nazvati to, naštukat cijevnu prugu. Znači mi tu imamo 60, računam u glavi sad, ne znam koliko ću izračunat. Znači imamo 4 ove, 4 one, ovo ćemo ponoviti. U ovome jednome samaru nalazi se 3 D cijevi po 20 metara i 3 D cijevi po 15 metara, tako u ovome, tako u onome. Znači imamo 105 metara cijevi D ovdje, 105 metara cijevi, to je 210 metara D cijevi i imamo još u onoj torbi u kabini 120 metara, znači 300 i nešto metara D cijevi i skoro 200 metara C cijevi, 500 metara cijevne pruge imamo na ovome vozilu. I evo, to bi bilo sve za danas. Nadam se da ste bili zadovoljni prezentacijom ovog vozila. Postavljamo vam pitanje kakva šumska vozila trebaju biti u Hrvatskoj. Da li ovakvog tipa ili onakva kakva su se do sada naručivala u programima vlade. Mi smatramo da bi više trebalo ići na ovakav koncept vozila. Dajte nam vaše mišljenje, pišite u komentare što smatrate da je dobro kod ovog vozila, što smatrate da nije. To bi bilo sve za danas. Croatian Firefighters, jedan veliki pozdrav.